pri Biru otvoren adventski sajam. U crkvici Svetog Josipa postavljene jaslice. U Art kvartu Benčić započela treća po redu zimska priča. Do 22. prosinca održat će se raznovrsni programi za djecu. U osnovnoj školi Zvonka Cara u Crikvenici održan 26. božićni sajam. Ovoga vikenda u Rijeci se održava međunarodni bošarski juniorski turnir. Sutra na Kvarneru i Ugorskom Kotaru pretežno sunčano, uz obalu umjerena bura. U Bribiru je danas otvoren adventski sajam koji je ponudio raznoliku gastronomsku ponudu. Tu će naši posjetitelji, naši sugrađani i svi evo, dobronamjernici koji će nas danas posjetiti i moći probati naše delicije. To je između ostalog lovački gulaš kojeg su pripremili članovi lovačkog društva Vepar. Tu su potom delicije kao što je kuhano vino, frite, kobasice. Bribirom se tako širio miris lovačkog gulaša kojim su okrijepili posjetitelje. Gulaš je od divljači, prilog palenta, klasični gulaš, lovački, kapula, meso, merljin, začini i to je u biti to. Kakve su bile pripreme? Mladi članovi društva, našega člana, prekčera su pripremali kapulu, prilog i sve ostalo, a čera se dogotovilo gulaš. Na sajmu se predstavilo 11 izlagača s rukotvorinama koje mogu poslužiti kao prigodni božićni poklon. Na mom štandu možete vidjeti razno razne rukotvorine od nehrđajućeg čelika, nakit, od drva, sun catchere, dream catchere, narukvice, ukrase za bor, drvene ukrase kako vidite ovdje božićne, odnosno prilagođavamo se svakoj sezoni. Od lavande, hidrolat, ulje, keksi s lavandom, sapuni, različiti pokloni ako želite obradovati nekoga. I to je to. I vrećice, normalno, vrećice za ormar. Uživalo se i u slatkim okusima. Ja nudim sirupe od biljni sirupe od biljaka pokupljenih sa Učke i Čičarije. Znači imam 24 vrste u ponudi. Imam poklon paketiće sa malim bočicama, imam velike boce. Uglavnom sve su na prirodnoj bazi bez ikakvih dodatnih sastojaka. U Bribirskoj crkvi Svetog Josipa otvorene su jaslice. Ideja nam je bila da napravimo jaslice u prirodnoj veličini, znači lutke i kostimi su izrađeni specijalno za tu prigodu. Naši članovi svake godine sudjeluju u njihovom postavljanju i budu otvorene po cijeli dan do iza Tri kralja. Blagdanski ugođaj dočarali su bribirski tamburaši. Oni najmlađi uživali su u vožnji vlakićem uz goste iznenađenja. Mi smo iz dalekog puta prišli do tu. Puno nam je jako trebalo. Dica su nas lijepo dočekala. Sad ćemo malo s njima popričat, porazgovarat, podijeliti im koji bombončić, nešto drugo. Idemo džir po Bribiru. Hoćemo pjevat, djeco! Hoćemo pjevat! Božićna čarolija obuzela je svakoga. Jako je veselo, muzika je, svi se vesele, malo nas je ponio taj božićni duh. Advent u Vinodolu trajaće do 29. prosinca, a tada je na programu novogodišnji koncert u Križanama. Paljenjem blagdanske rasvjete u Art kvartu Benčić uz sudjelovanje riječkih vatrogasaca i limene glazbe Tersat započela je treća po redu zimska priča u Benčiću. Najviše mi se sviđa ovaj orkestar kao što se vidio malo prije. Predivno su svirali i sve je bilo prekrasno. Evo ovo iza mene je vatrogasno kolo koje se isto može iza mene vidjeti. I sve tako lijepo i predivno i jedva čekam sljedeće godine vidjeti ovo ponovo uživo.
Dječake su pak posebno oduševili vatrogasci i igre koje su pripremili za djecu. Uzet ću ovu teglu i onda će mi ovaj dječak, on će mi ovo raditi, a ja ću držati cijev i onda će izlaziti voda. I uništavat ćemo onu čašu. Došli smo sa dva vozila, prezentirati naša vozila, opremu, sa djecom malo upoznati šta je to dobrovoljno vatrogasno društvo i biti to nam je danas cilj, znači da djeca vide šta je dobrovoljno i vatrogasci šta radi. Djecu najviše interesira kamion, to je atrakcija, volan, to je nekako najčešće i kacige i u biti se uvijek oko toga vrtimo. Zimska priča u Benčić je privukla brojnu djecu i roditelje koji su uživali i u nastupima dječjih plesnih skupina. Ovog bloka oko kvarta kulture Benčić gradi se jedna lijepa ovako programska priča kroz dječju kuću, muzej moderne i suvremene umjetnosti, muzej grada Rijeke, gradsku knjižnicu Rijeka. To je priča obilježena prije svega kreativnošću, inspiracijom, jednim zdravim pogledom na svakodnevicu, bi rekao. Kroz ovih 7 dana čekaju nas različite aktivnosti. Zimska priča u Benčiću trajeće do 22. prosinca, a ovogodišnje izdanje donosi raznovrstan program. Od kreativnih radionica do zabave, u koji su uz dječju kuću i gradsku knjižnicu uključeni Muzej moderne i suvremene umjetnosti i Muzej grada Rijeke, te Art kino i gradsko kazalište Lutaka. Od, ne znam, nastupa limene glazbe, uličnih bendova, uličnih svirača, uličnih zabavljača, znači te jedne zabavljačke atmosfere i oblika kreativnosti do puno ovakvog onog čega najviše mi volimo, radioničkog rada kroz, koji se iskazuje kroz naše radionice rukotvorstva, škrabaonice, escape roomove i slično. Ovo je posljednji put da se zimska priča održava u kvartu koji je još uvijek dijelom gradilište. U četvrtak 21. prosinca napokon se otvara nova gradska knjižnica Rijeka koja tim povodom donosi bogati program. Od književnih susreta do znanstvenih predavanja. U sklopu programa Advent kod Mažuranića u Novom Vinodolskom je sinoć održana božićna predstava Janko Luta duž božićnog puta. Nakon predstave koja je oduševila najmlađe građane, stigao je poseban gost koji je pomogao gradu Novom Vinodolskom podijeliti poklone za svu djecu, od rođenja do 4. razreda osnovne škole. Djeca su bila jako dobra, ponekad su napravila neku malu glupost, ali ona naravno koriste čarobne riječi i one se ispričaju i poljube svoje roditelje i prijatelje kada naprave neku malu glupost, ali to je za djecu normalno. U podjeli darova djedu Mrazu pomogle su i odgajateljice dječjeg vrtića Fiolica. Pokloni koji su vrlo prigodni ove godine, slikovnice i tako, u biti djed Božićnjak ih je iznenadio sve skupa. Evo i danas ovdje, tako da evo lijepo je. Sve u organizaciji dodatnoj vrijednih djelatnica vrtića koje su evo sudjelovale u podjeli. Puno je djece, treba to razdijeliti. Osim djece na adventu kod Mažuranića zabavljali su se i roditelji. Imamo pregrš događanja, dječjih, zabavni program, bogata gastro ponuda i evo sve to svakog četvrtka, petka i subote, odnosno sve ćemo završiti zdravicom novoj 31. prosinca. Staru godinu u Novom Vinodolskom lani je ispratilo oko 5000 ljudi. Dobru posjećenost kao i dobro vrijeme Novljani i njihovi gosti očekuju i posljednjeg dana 2023. Svim gledateljima specijalne i najbolje televizije na svijetu, sretan Božić i Nova godina i budite vedri, veseli i zdravi. Kod nas, kada se nešto ponovi po drugi put, odmah mu se pridoda pridjev tradicionalni. E onda ovaj događaj nikako ne možemo nazvati tradicionalni, već legendarni. Vrijeme je došašća, a to vrijeme nikako ne može proći bez legendarnog božićnog sajma osnovne škole Zvonka Cara Crikvenica. Zašto je legendaran? Pa razlog je vrlo jednostavan. Održava se, pazite sada, 26 godina zaredom.
Kada nešto traje više od četvrt stoljeća, zasigurno je posebno. Pa izuzetno mi je drago da već 26 godina za redom uspijevamo održati tradiciju našeg dječjeg božićnog sajma u koju su uključeni svi učenici, svi učitelji i djelatnici škole, ali i lokalna zajednica. Ovakav veliki projekt ne može nastati preko noći, stoga se sa pripremama počne jako rano. Sajam počinjemo pripremati otprilike od početka školske godine. Svako se uključuje na svoj način i svakom smo zahvalni na taj njegov poseban način. Bilo da se uključuju u radionice koje organizira učenička zadruga Zvončica i voditeljica Anja Kostanšek-Brnić, bilo kao sponzori na način da i roditelji i trgovci, obrtnici i drugi poduzetnici grada Crikvenice svojim poklon, bonom ili darom iz svoje trgovine sudjeluju u paketima iznenađenja. Učenička zadruga Zvončica zadužena je za izradu ovih unikatnih ručnih radova koji mogu ukrasiti, ali i uveseliti svaki dom. Kao i inače, i ove godine su zvončice bile vrijedne, točnije to su 4 skupine zvončica. Znači, radili su naši najmlađi iz likovne skupine Zvončići od 1. do 4. razreda. Također imamo još jednu skupinu, to je likovno-grafička skupina gdje su kupljeni učenici od 5. do 8. razreda. Imamo i naravno i naše kreativne zvončice, to su naši sadašnji i bivši roditelji, odnosno roditelji bivših učenika. I ove godine smo bili jako vrijedni, pripremili smo razne božićne ukrase i jako puno smo ove godine radili od prirodnih materijala, što od jelenih grančica, što od drveta, tako da smo jako ponosni na to da evo bavimo se recikliranjem kroz božićne ukrase. A tko su zapravo zvončice? Mi smo ponosni na to, već 26. godinu za redom organiziramo ovako jedan lijepi skup, to je Dječji božićni sajam, na kojem također pomažu roditelji bivših učenika, sadašnjih, a i naravno sad su nam ti koji su novi došli bili nekadašnji naši učenici, pa smo na to jako ponosni, koji nam rado pomažu u svim kreacijama naših božićnih ukrasa. Kreativne zvončice su mame, none, pa čak i pranone bivših učenika škole. Prije 26 godina božićni sajam je bio ispred svoga vremena, jer tada gotovo da nije bilo kreativnih božićnih ukrasa. A među prvim zvončicama bile su Emira Manestar, Elma Dujić, Megi Car, Dijana Crnić i mnoge druge. A sada najstarija među njima je gospođa Slavica Kraljić. Društvo, druženje, kreativni rad. Moja unuka je bila učenik generacije ovdje. Tako da, eto, od drugog njezinog razreda sam aktivna. Mama nije baš rukatača, bi se reklo kod nas. I ona mene poslala i kako sam počela, tako primile su me dobro i... Dio sajma svakako je kulturno-umjetnički program učenika škole na kojoj se vidi sva raskoš učeničkih talenata te predan rad njihovih mentora. Pa su tako za likovno rješenje zaslužni članovi likovne skupine pod budnim okom mentorice učiteljice Alison Mavrić. Sajam ima i humanitarni karakter. Svoj štand ima Centar za pružanje usluga u zajednici Izvor Selce. Škola već niz godina sudjeluje u projektu Škole za Afriku, te dio sredstava namijenjen je za unapređivanje školskog standarda školama u Africi. Kakav bi to bio sam da se ne možete fotografirati sa Djedom Mrazom ili pronaći neku šik odivnu kombinaciju na second hand štandu. I što reći za kraj? Sretan vam Božić i Nova godina i svakako se vidimo na 27. Božićnom sajmu. Nakon 3 godine stanke, Galerija suvremene umjetnosti Grobnik otvorila je vrata uz projekt Povežimo se baštinom. Projekt kulturne revitalizacije kulturnih objekata na području cijele urbane aglomeracije. Proteže se kroz 10 jedinica lokalne samouprave, uključeno je 13 projekata i svima je jedan zajednički cilj. Znači, promovirati svoju kulturnu baštinu, svoj kulturni identitet i otvoriti se prema turistima. Riječ je o projektu vrijednog oko 10 milijuna eura. Osim što smo obnovili i adaptirali cjelokupni ovaj prostor za nekakve buduće kulturne događaje i sadržaje, imamo i multimedijalni vodič. To je bilo dosta izazovno raditi. Tu smo nastojali prikazati nekakvu povijest naše grobnišćine, tradicije itd. na jedan interaktivan način, da bude zanimljivo i manjim uzrastima. Imamo pločice po cijelom kaštelu i vi jednostavno sa tabletima šetate i otkrivate sve o grobnišćini, o kaštelu
o našoj povijesti, o Frankopanima. Osim bogatih programa, Kaštel odiše umjetničkim šarmom. Katedra već od osnutka 1992. godine je započela sa bogatom likovnom djelatnošću, prvenstveno kroz otvorenje niza izložbi. Ovaj Kaštel je ugostio niz domaćih i međunarodnih umjetnika, a praktički od kad je nastala kolonija likovne umjetnosti Grobnik 1996. godine, i u tom dijelu smo stvorili i bogatu zbirku. Galeriju je svečano otvorena izložbom Marka Valjka Evocirati i provocirati. Evo Ireni jedan komad. Tema je žena kroz jedna tri ciklusa fotografija. Prvi dio su klasični portreti. Drugi dio su aktovi i neki poluaktovi, dok je treći dio koncept žene u nekakvim drugim ambijentima, prostorima sa nekakvom jačom porukom. Iza svake fotografije stoji poruka. Želim prenijeti da pogotovo ta akt fotografija i to, da to nije nikakav tabu, da je to jedna sasvim normalna stvar, da su fotografi koji slikaju tu fotografiju u biti u dobrom dijelu normalni, kao i ti modeli, da je to čisto jedan umjetnički izričaj. Projekt je u pripremi još od 2018. godine, a sada je uz naporan rad i trud izronio na površinu kao čuvar kulture. U Boćarskom domu Podvežica na međunarodnom juniorskom turniru Božić 2023. okupili su se najbolji europski boćari. Natjecanje je u četiri discipline, znači igra se brzinsko, igra se disciplina krug, disciplina par i precizno izbijanje. To je turnir tradicionalno, održava se svake godine. Nastupile su reprezentacije Slovenije, Francuske, Slovačke, Crne Gore i Hrvatske. Koliko ih je nekako došlo sudionika, broj? Znači, svaka reprezentacija dolazi sa 4 igrača i 2 izbornika, 2 trenera. Ljubav prema boćanju pronašao je Ivanu, koji aktivno trenira već 6 godina. Što te motiviralo? Pa motivira me najviše obitelj i sami rezultati. Kako to da si prvi put čuo za boćanje, to da si se priključio? Pa prvo me mama pitala. Ja bih htio probati, ja sam rekao da može i svidjelo mi se i treniram. Koja ti je nekako najdraža disciplina? Krug. Zajedno s njim i Luka postiže zavidne rezultate. Što te motiviralo najviše? Pa tata, jer se on bavio s boćanjem, pa je mene zanimalo isto kao i njega. Koja ti je najdraža disciplina? Pa, krug. Treninzi jesu li zahtjevni? Nisu. Treninzi su odlični. Što ti je nekako najomiljenije? Pa kada igramo klasiku. Koji ti je najbolji rezultat? Europsko juniorsko ekipno. Ilija već 5 godina predstavlja Crnu Goru, a nosi titulu svjetskog rekordera. Sasvim slučajno sam se pojavio na boćalištu i tako sam i počeo u stvari svoje prve korake. Koja ti je omiljena disciplina? Pa omiljena mi je trenutno precizno i brzinsko, ali eto, volim naravno i ostale isto da igram. S kojeg razloga? Pa ne znam, eto, precizno volim jer tu ima puno, eto, pucanja, jer ja volim pucanje. I treći sam na svijetu u tome i svjetski rekorder. Turnir se završava u nedjelju podjelom medalja i pehara.